Osobe s intelektualnim poteškoćama često su slabo ili nikako integrirane u društvo, prolaze i svojevrsnu stigmatizaciju, a najčešće su bez posla. Kako bi takvih slučajeva bilo što manje, već godinama vrijedno radi klub Regoč. Napredak članova vidljiv je svaki dan. U polodnevnom boravku uče vještine svakodnevnog života, educiraju se i druže. No bez obzira na sve, veliki dio tereta trpe i njihove obitelji. Stoga su u klubu osmislili projekt namijenjen članovima, no i njihovim obiteljima. Vidjela sam na roditeljima da se tijekom godina zbog cjelodnevne brige o osobi s intelektualnom teškoćom zaista roditelji nalaze u posebnim uvjetima što se tiče stresa, što se tiče obiteljskog života, zapošljavanja. Zbog brige za člana ovisnog o tuđoj pomoći barem jedan od roditelja ne može se zaposliti. Projekt Sveobuhvatna briga za obitelj s ovisnim članom Zajednice za obitelj stoga ciljano će pomoći roditeljima da nadoknade znanje i vještine kroz edukacijske sadržaje. Mi smo željeli ovim projektom omogućiti roditeljima, dakle, da se osnaže, da se relaksiraju, da steknu snagu, a i omogućiti im da na neki način možda obnove svoje radne kompetencije. Velike koristi imat će i same osobe s intelektualnim poteškoćama. Da se znaju same samo zastupati, da se znaju dakle izboriti same za sebe, da im se razvije pozitivna slika o sebi i da se nekako osnaže kako bi mogli evo što bolje živjeti i što samostalnije živjeti u obitelji, ali i socijalizirati se u društvenoj sredini. Osim Brođana koji su osmislili i napisali projekt, partneri su članovi udruga iz Šibenika, Ploča i Rijeke. Svi zajedno odradili su već edukacijsko-terapeutski kamp. Članovi udruga bili su u Termama Jezerčica, a njihovi roditelji u Tuheljskim Toplicama. I dok su članovi imali edukacijske i zabavne sadržaje, roditelji su također prolazili brojne radionice, a vremena su imali i za opuštanje. Obzirom da je Regoč u projekt uključuje voditelje 10 hrvatskih udruga za osobe s intelektualnim poteškoćama i oni su imali prigodu uživati, no i učiti. Oni su dakle učili da što kvalitetnije dakle organiziraju rad svojih udruga i upoznaju se sa zakonima i socijalne skrbi i sa novim zakonom o udrugama, dok su voditelji klubova učili kako bi osmislili što bolji rad u svojim klubovima, pa su vidjeli prezentaciju tkanja tepiha, dakle i jednu mogućnost vida samozapošljavanja osoba s intelektualnim teškoćama, ali i njihovih roditelja u vlastitom domu, na primjer, i vidjeli su kako se može raditi na stroju koji reže drvo, a ne reže prste i što se sve lijepo može izraditi na tom malom stroju koji je osim toga i tokarski stroj i mogu se raditi razne igračke, ukrasni predmeti. Uz Regoč udruge partneri u projektu iz Šibenika, Ploče i Rijeke dobit će oba stroja u trajno vlasništvo, a dio roditelja kroz projekt će dobiti i radno mjesto. Oni će raditi u tom produženom boravku u kreativnim radionicama i radionici tkanja tepiha i radionici izrade predmeta od drveta. Rehabilitacijski, edukacijski, zabavni programi do sada su izazvali veliko oduševljenje svih sudionika. Nekoliko dana provedenih u odmoru i opuštanju, usvajanje novih vještina i kompetencija do sada je većini bio tek nedosanjani san, a to je tek početak projekta. Naime, traje 6, a do kraja je preostalo još 12 mjeseci. Konačni cilj svih aktivnosti je jačanje socijalne inkluzije te prevencija institucionalizacije osoba s intelektualnim poteškoćama.